Public Policy. Razgovarali smo o svim pitanjima, nastavimo približiti stajališta i kad je riječ o parlamentarnoj većini i o strukturi buduće vlade i participaciji drugih aktera u podršci vlade. Dobar doček, ne odreći se SDSS-a, to je njihov uvjet. Niko se nikoga ne odriče. Da, oni to kažu kao svoj glavni uvjet i kažu kako oni su spremni od toga stupiti. Vode se razgovor. Gospodin Anušić je rekao da je skroz okej što Domovinski pokret insistira na SDSS-u, odnosno kaže da su to govorili jer u svom programu i prije izbora i sada to govore, da te njemu je to okej, jer i vama to okej. Prihvaćate li to njihovo izračno stavište? On je rekao da je to njihov stav, ne stav Hrvatske demokratske. Ali da ga on prihvaća. Ali je li to, je li to službeno stavište HDZ-a da vam je okej da oni imaju tako stavište? To je konstatacija, to nije službeno stavište HDZ-a. Koje su još točke prijepora, oko čega najviše raspravljate, o kojim segmentima njihovih zahtjeva? Nismo još u fazi da o detaljima govorimo ja. Kao da vam je radni sastanak? Jučerašnji sastanak bio jako dobar. Teče rok od 20 dana od danas počevši za prvu konstituirajuću sjednicu. Je li vama imperativ imati složenu većinu do tada? I kada očekujete evo da... Pa rok je počeo teći danas, on traje do 19. svibnja, to je rok, ponavljam, za konstituiranje Sabora. A što se tiče parlamentarne većine, a automatski sa time i broja mandata za sastav vlade, mi intenzivno radimo na tome, to nam je prioritet i sigurno ćemo raditi da se taj dogovor postigne minimalno u okviru ovog roka koji postoji za konstituiranje Sabora. Pregovori se nastavljaju, kad ih možemo očekivati opet? Pa sad je pauza, sutra je 1. svibnja, sutra je obljetnica Bljeska, čućemo se u četvrtak i da govori da... To se tiče razgovora političkih, mi godinama već vodimo sve političke razgovore u vladi se sastaju koalicije, u vlada, zato što je vlada mjesto gdje se vodi politika i gdje se vodi politički razgovor. Ali vi kao HDZ vodite pregovora, ne vlada? Vodimo razgovore iz pozicije u kojoj smo sada. Ali vodite svejedno kao predstavnici, da kao pregovaraš i tim HDZ-a, a ne vlade. Vodimo ih primjerice s predstavnicima nacionalnih manjina koji su i dalje s nama u suradnji. Dobro, Josip Dabro objavio je fotografiju sa gospodinom Anušićem, kako ste doživjeli? Je to neka poruka? Dobro, oni su prijatelji, to svi znamo. Ne vidim nikakvu posebnu poruku, ako je krizma, i ako se krizma svim, i ako je prijatelj došao na krizmu, pa nema tu nikakve politike. Nije bilo nikakvih razgovora, sigurno ste o ipak političkih, s obzirom na gospodin Anušić u pregovaračkom timu, je li to možda nezgodno, na vrhuncu pregovora se druže i... Može biti samo korisno.